napisuje, poproszeci krajo, tam moio vamo, mielo paru meno, pajem Isus. Blagdan duhova obilježava silazak duha svetoga na apostole u Jeruzalemu 50 dana nakon Kristova uskrsnuća. Silaskom duha svetoga označan je svečani početak crkve, jer su na taj dan, prema dijelima apostolskim, apostoli, ispunjeni duhom svetim, počeli govoriti drugim jezicima, tako da su ih mogli razumjeti judi svih naroda i jezika, a mnoštvo se dalo krstiti, te su primili duha svetoga. Slave ga i uz njega vezuju običaje i hodočašća i brojne hrvatske etničke skupine u Mađarskoj. U nekim sredinama putem folklornih društava ili na poticaj hrvatskih samouprava do današnjeg dana očuvao se običaj krajica. Mlade djevojke u skupinama obilaze kuće na duhove i pjevaju krajičke pjesme. Sličan običaj imaju i Mađari na dan duhova. Pa znaš, Ramona, ja nisam salanska, ja sam njemecka. Ja sam se u Njemetu rodila, ja sam se udala u Salantu. A sad postaje Njemet Salanta, sad tako da je jedno selo, a to je nekad bilo dva sela. Pa nije, zato to je uvijek jedno selo bilo, ali Salantjani su došli u njemecku crkvu, tamo je crkva, uvijek su zato zajedno, uvijek je svak bilo jednako. Pa kraljice, to je u Njemetu uvijek bilo. Moja mama stara, ona je išla uvijek. Onda poganske su kazale, kad već one nisu odale, one djevojke, onda su kazali gladne njemecke, idu još po selu kraljice. Pa za današnji dan malo je i mnogo bilo i dobro je bilo. Danas nije bila do podne sveta misa. U 9 sati, već sad u 4 sata, a latili smo se praviti sarmu za ove sad sve gote goste danas. Pa ispečemo luk, onda na auto malo metnemo slanine, malo šunke, kad šta ima. Onda na auto metnemo meso, to malo ispečemo zajedno. Onda na auto metnemo krumpjera, pa malo geršlike, malo tako koje šta, pa i drugo koje šta, malo solit. Paprike, malo biber i onda to se smiješa, jajce i onda to je bošnjačka sarma. Jer ima unutri krumpjera, a ispeče, malo se ispeče, onda ima drugi smok. Drugačije je, bolje je, sladnja je sarma. A mislim da i danas će biti valjda dobra, tako smo htjeli da fino bude. Salančanima je prirodno da očekuju krajice na dan duhova, da će ih djevojke posjetiti i otpjevati im svoje lijepe želje. Selo čuva te običaje, tako se i novi stanovnici uključuju u tradiciju. Hrvati u Salanti aktivno sudjeluju u raznim priredbama, mjesni kud Marica rado organizira programe od kojih je najistaknutiji susret hrvatskih društava na duhove. Janja Petrinović sam, rodom iz Martinaca, iz Podravine. Prije 4 godine sa obiteljom smo tražili kuću. I drago mi je bilo što smo ovdje našli u Salanti, jer važno mi je da djeca mi tamo odrastu gdje ima Hrvate, gdje čuju hrvatski jezik. Djeca mi, kćerke mi tu pohađaju vrtić i članovi su Kuda Marica. Danas smo se upoznali sa običajem krajica, što kod nas u Podravini nije poznato. Mi tu nismo pjevale, plesale nikad. A tako vidim da dobro su se osjećale, uživale smo i nadam se da još više godin ćemo tu ovaj običaj održati. Djevojčica u bijeloj hajnici na sredini kruga domaćinima želi sve najbolje nakon pjesama. Baci svoj bijeli jastuk visoko kao kudija i koliko sreće im želi, a jastuk drži nisko koliko im nesreće želi. Svatko tko je u mogućnosti darivati djevojke, nekada im je dao ponešto od proizvoda oko kuće, kao na primjer jaja, kobasice, slanine, kruh, ali u današnjim vremenima djevojkama za uzvrat darivaju slatkiše, čokoladu ili novac.